Dobar dan. U današnjem videu podsjetit ću vas kako su to nekad radile naše bake, tete ili mame. One često nisu bile u mogućnosti kupiti raznovrsnu vunu, pogotovo ne onu šarenu ili jako debelo, nego su se snalazile kako su mogle. Najčešće bi oporili neki rad i od njega radili novi. Tada su često pribjegavali tehnici rada s dvije niti. Znači, uzeli bi dvije niti i istovremeno plele sa oba dvije. Ovaj rad je rađen sa jako tankom bijelom i crvenom niti, a ja danas radim u kombinaciji sa debelim nitima isto jedan jako zanimljiv rad koji će biti šaren, ali šare ću dobiti isključivo kombinacijom niti. Se odlučite raditi sa dvije niti, imate dvije mogućnosti. Trebate uzeti oba dva klupka koja želite spojiti i ovako spojiti niti. Ako želite, možete ih premotati u jedno klupko, ali vam onda postoji mogućnost, pošto su niti ovako razdvojene, da će vam jedna biti labavija od druge tijekom rada. Ja radije radim ovako, znači istovremeno odmotavam sa dva klupka, evo sad ćete vidjeti. Znači uzmem oba dvije niti i radim kao da radim s jednom niti. Uzmem iglu i nametnem očice. Već se vidi da će biti zanimljiva šara. Znači, namećem normalno, ali cijelo vrijeme su mi oba dvije niti koristim, jednu iz jednog klupka, drugu iz drugog. One se međusobno ovako uvijaju i to je još bolje. Znači, evo, ovo su baš zanimljive šare. Kada pletem na isti način, omotam ovako oba dvije niti zajedno, da ih zategnem i onda mi budu stalno ravnomjerno zategnute. Kad pletem, pazim, znači ovako, ovo je prva očica, sastoji se od dvije niti i pletem. Moram cijelo vrijeme paziti da svaki put zahvatim oba dvije očice. Niti, jedna očica od dvije niti. Znači, tijekom rada ovo je jako važno. I cijelo vrijeme pletem te dobivam ovu predivnu šaru. To vam je u biti to, nema nekog posebno druge tehnike, osim ako ćete premotati odmah oba dvije niti u jednu klupku, ali ja ne bi preporučila. Za ostale radove i tehnike pletenja pratite me i dalje, ne zaboravite se pretplatiti.